Kada danas govorimo o implantologiji ili bolje reći o implantološkoj protetskoj terapiji bezubosti u čeljusti, treba zapravo reći, podsjetiti da se radi o potpuno jednoj etabliranoj grani struke koja se već više od 30 godina razvija, koja je prošla sve faze eksperimentalnog, znanstvenog i kliničkog ispitivanja, koja se potpuno udomaćila u struci, naročito u svijetu, i zapravo sve se više susrećemo sa tom vrstom liječenja, pa čak i kod nas u nama svojstvenim prilikama ili neprilikama. Tu zapravo vrijede najviši mogući standardi struke. Odnosilo se to na uređenost i opremljenost ordinacije ili na educiranost terapeuta. Što se tiče educiranosti, stav je oralne kirurgije u Hrvatskoj i našeg zavoda, Kliničkog zavoda za oralnu kirurgiju u Kliničkoj bolnici Dubrava, da se ugradnjom dentalnih implantata, znači kirurškim dijelom cijelog postupka, treba obaviti oralni kirurzi. Nešto možda slobodnija interpretacija bi bila samo liječnici koji su prošli barem elementarnu kiruršku edukaciju i nakon toga naravno specifičnu implantološku obuku su dovoljno educirani i osposobljeni da ugrađuju dentalne implantate. Naime, uz ove standardne i uobičajene svakodnevne ambulantne zahvate ugradnje dentalnih implantata, mi smo ovdje zapravo u neposrednom dodiru s jednom specifičnom kazuistikom. To su naime bolesnici koji su operirani na klinici za kirurgiju lica, čeljusti i usta, u sklopu koje djeluje naš zavod, i koji su nakon svog inicijalnog liječenja osnovne bolesti, to su obično ili karcinomi usne šupljine i čeljusti ili teške povrede, bilo ratne, bilo druge naravi, dovedeni u jednu protetski jako nezahvalnu, teško rješivu situaciju koju mi onda nastojimo ovdje riješiti implantološko-protetski. Taj dio posla, ja sam uvjeren da spada u sam vrh dosega struke i mi možemo bez imalo lažne skromnosti reći da u tome držimo korak sa svijetom.